Hvaljen Isus i Marija, pod budnim okom Oca Nebeskoga, u snazi Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga, idemo radit na njivi Gospodnjoj. Bog, čujem, spominje se Don Jure Vrdoljak, doista je sumljiva osoba. Sjećam se kako se jedan vjernik žalio kako je nakon ispovjedi kod Don Jure isti promijenio odnos prema vjerniku. Naime, poznavali su se i više manje redovito viđali, da bi ga Don Jure počeo izbjegavati, što je ovaj logično povezao s ispovjedi, jer se dogodilo u kratkom vremenskom razmaku. Nadalje, ima i priča da su Don Jure Vrdoljak i Don Parlov pokušali izvršiti egzorcizam, iako nisu imali ovlasti za tu službu, a rezultiralo je smrću osobe nad kojom se neuspješno provodio egzorcizam. To se zataškalo, ali se na razini nadbiskupije nakon toga posložilo pitanje egzorcizma. Hvaljen Isus i Marija, Borisovo dijete, ovo je njegova lažna stranica Sven na Instagramu, s kojem je pisao, možete pogledati što objavljuje. Njihov plan je uništiti katoličku crkvu. Kada budete imali vremena, možete pogledati njegove stranice i što objavljuje. Iza tih stranica se kriju masoni koji siju strah za ljude koji nisu čvrsto i vjeri. Ispod piše moja druga polovina, a curica je njezina. Jedan svećenik u Beču, Hrvat iz Bosne, mason, radi za masoneriju i satanist je. Prodaje posvećene hostije po raznim stranicama na internetu. Boris Gavran siluje žene i djevojke, vrbuje. Satanista tu je i njegova kćerka i bivša supruga, Srpkinja, raskrinkan je. Ovo je ta Srpkinja koja živi u Austriji i koja je s Borisom povezana i sa masonerijom. Ovo je njezna stranica na Instagramu. Pogledajte, časna, što ova plava žena drži u svom stanu. A slike od Gospe i kip iz Međugorja, vjerujem da joj je to Boris donio. Ovo je njezno dijete. Ovo su slike od Srpkinje koja je rodila dijete. Ja sam uvjerena da je dijete Borisovo, jer mi je rekao da ima dijete. Ja sam to rekla njegovoj majci prošle godine na blagdan Krista Kralja. A to je bilo kada je došao s prijateljem u Zagreb da me upozna iz Beča prije rođenja. Ovo je pisao pod stranicom gdje je u masoneriji. Sva podloga su moji odgovori Borisu pod njegovim lažnim profilom. Ovdje se razotkriva da ga masonerija debelo plaća, pun je ko brod, gradi kuću u Bosni i Hercegovini. Tko siluje žene i djevojke vrbuje? Taj Gavran crni, ta plava žena je Srpkinja, njegova bivša žena i kćerka. Da, draga časna, to je Boris koji je ubačen u katoličku crkvu od strane masonerije. Ovo je auto iz Indije koji je mene uhodio, čekao blizu moje kuće iz veleposlanstva iz Indije. I onda sam sve prijavila policiji. Ovo sam ja prije Borisu pisala da je bitno dati svoje srce Isusu. Hvala za molitvu srca, Bog vas blagoslovio. Jasno, sve ovo poslato i slike i ovo i ono, ali čujete li vi, svećenik pa prodaje posvećene hostije, da Bog dragi sačuva. Ne zna čovjek više šta bi mislio, šta bi pričao, šta bi govorio. Hvaljen Isus i Marija, fra Bože. U prošlom videu je bilo govora o nedoličnoj službi ponašanju svećenika prema svojoj župi vjernicima.
Ne vidim razlog zašto bi šutjela, jer kako vi kažete, kanalizaciju treba očistiti. Ja imam potrebu reći što se događa u mojoj župi. Do prije godinu dana imali smo divnog svećenika. Sve je funkcioniralo kako treba. Ljudi su bili zadovoljni. Prošle godine dobili smo novog, mladog svećenika. Svi smo pomislili kako će nam biti dobro, jer kako se radi o mlađoj osobi, trebao bi biti pun entuzijazma, poleta, biti tu za ljude, jednostavno, živjeti svoj poziv iza Krista. No ovo što se događa kod nas je daleko od toga. Sve dobro što je bivši župnik ostavio iza sebe, ovaj to uništio. Izbacio je čitače iz službe bez razloga, uklonio ministrante, maknuo zvonarku koja je zvonila u susjednoj kapeli. Sad ne zvoni nitko. Ne podržava zbor mladih koji je osnovan početkom godine, tako da su mladi potpuno izgubili interes i zbor se praktički raspao. Ukinuo je proštenja koja su se godinama održavala i tako dalje. Najčešće je nedostupan, nema uredovno vrijeme. Mogla bi satima nabrajati. Jako nedolično i ružno ponašanje za jednog svećenika koji bi trebao biti Kristov svećenik. Ali nažalost on to nije, jer da je Kristov ne bi tako postupao. U biskupiji se to zna, ali nitko ništa ne poduzima. Ljudi se zgražaju i sve manje njih dolazi na misu. Župa puno pati zbog tog svega, jer zapravo smo nazadovali, nikako ne napredujemo. I to je baš tužno. Lijep vam pozdrav, fra Bože i obilje Božijeg blagoslova. Kada oni s oltara predikaju i savjetuju i ruže, to je normalno. A kada vjernici vide ove stvari i govore im, to im smeta. Jer oni zapravo žele biti, kako ono se kaže, sveci i prije nego ih se proglasi. Jer oni su sebe svecima proglasili. Ajmo malo danas vidjeti ova čitanja misna Jeremija. Ti me, Gospodine, zavede, dado se zavesti, nadjačao si me i svladao me. A sada sam svima na posmijeh iz dana u dan. Svatko me ismijava. Jer kad god progovori moram vikati, navještati moram, nasilje, propast. Doista riječ mi Gospodina postade na ruglo i podsmijeh povazdan. I rekoh u sebi, neću više najmisliti, niti ću govoriti u njegovo ime. Ali tad mi u srcu bi kao rasplamtjeli oganj, zapretan u kostima mojim. Uzalu se trudi da izdržim, ne mogoh više. E, moj Jeremija, kako lipo ti oslikavaš poziciju jednoga od svećenika Kristovih. A u evanđelju danas Petar uze Isusa na stranu i poče odvraćat. Bože, sačuvaj, Gospodine, ne, to se tebi ne smije dogoditi. A Isus okrene i reče Petru, nosi se od mene, Sotono. Sablazan si mi, jer ti nije na pameti što je Božije, nego što je ljudsko. I izazvan ovim Isus nastavlja i apostolima. Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samog sebe. Neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće svoj život spasiti, izgubit će ga. A tko izgubi svoj život poradi mene i evanđelja, taj će ga naći. E, braćo moja, jeste li ikada vidjeli da su predikali o opsjednutom svetom Petru, kao što predikaju o stolici svetog Petra, prvaku apostolskom, kojem je Bog dao vlast? Nema toga. Zašto nema? Zato što naši biskupi imaju žene, imaju obitelji, a koji nemaju žene i obitelji, imaju svoje muškoložnike, koji, kako kaže Sveto pismo, u Kraljevstvo nebesko neće. Pa ima jedan savjet za njih. Vrijeme bi bilo da počnu tražiti onaj mlinski kamen za kojeg Isus reče da je bolje o vratu da se umore s njime strovale,
nego da sablazne jednog malenoga. Sablaznili su sve one koji u Boga vjeruju, a sablaznili nisu samo sebe i demonske sluge svoje koji slijepo slijede. Pa demoni, ako već ne želite s mlinskim kamenom o vratu bit bačeni u more da bi vam bilo lakše nego Sodom i Gomori na sudnjem danu Gospodnjem, onda neka vam bude kako ste izabrali, puno gore nego Sodomi i Gomori, Gospodin dao, a vas sve nek blagoslovi čuva, Ota, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu vjekove. Slava mu.